temeljna pitanja funkcioniranja Europske unije. Porezi i porezna politika su danas ideološka pitanja. Ideološka su pitanja jer govore kako i na koji način koristiti resurse, ali ono što je najvažnije, kako te resurse pravedno raspodijeliti u društvu. Za SDP ekonomski rast više nije varijabla. Za nas je varijabla pravedna raspodjela. Pravedna raspodjela koja prije svega uključuje javno zdravstvo, školstvo i transport, jer su to tri ključna stupa koja mogu spriječiti nejednakost u društvu. Nekonstruktivan i nepravedan način kroz smanjivanje poreznih taksa privlače upravo one najbogatije da tamo ostvaruju poslovni nastan. Sjetite se samo nekoliko afera, Panama Papers, Paradise Papers ili načina kako su bogati krali na porezu. 10% po zadnjim podacima ukupnog BDP-a Europske unije vam je ukrađeno, sakriveno ili nepravedno raspodijeljeno. I upravo populistički pokreti, kojih nažalost imaju u Hrvatskoj, koji govore smanjite poreze, smanjite poreze, imaju svoju osnovicu u tome da bogati, govorimo o poslovnom sektoru, u zadnjih 10 godina plaćaju sve manje i manje, a cijeli trošak društva je zapravo prevaljen na srednju klasu, na malo i sitnije poduzetništvo, na građane Europske unije. Porez na dobit određenih poduzeća i podružnica je naslov direktive o kojoj će se raspravljati za malo više od tjedan dana, točnije sljedeći četvrtak na Europskom vijeću. Ovo je klasični naziv, pomalo dosadan birokratski izričaj iz Brisela, no zapravo iza svega se skriva jedna vrlo zanimljiva situacija i vrlo zanimljiva pozicija hrvatske vlade. Naime, prema studiji Europskog parlamenta, godišnje u Europskoj uniji se izgubi između 30 i 50 milijardi eura zbog utaje poreza od strane multinacionalnih kompanija. Prema izvješću Eurobarometra, čak 86% građana želi strožu kontrolu utaje poreza i poreznih oaza. Također, 71% hrvatskih građana smatra da se ovaj problem treba rješavati na europskom nivou, očigledno ne vjerujući pretjerano u naše institucije i kapacitete. Da za svaku državu, dakle državu po državu, prijavljuju koliko zarađuju u toj državi, kolika im je imovina i koliko im je zaposlenika i koliko poreza su platili. Kako bi se u stvari suzbilo utajivanje poreza. Direktiva također, naravno, regulira i kazne koje su u vrlo velikim iznosima, odnosno koje su proporcionalne i kaže se odvraćajuće, znači u onim iznosima da onome tko bi pokušao utajiti porez to ne padne na pamet. Nakon hrvatskog predsjedanja, to je dakle bilo početkom prošle godine, došlo je do obrata. Naime, Austrija, koja je do tada bila protiv, je promijenila svoju poziciju i ostvarena je većina država koja je bila spremna ići u ovo. Hrvatska to nije htjela staviti na dnevni red vijeća, iako je to kao predsjedateljica mogla, pa čak i bila dužna, jer kada država dobije informacije dok predsjeda da je došlo do nekakve promjene u većini, ona to treba staviti na dnevni red. Ja sam tada kao potpredsjednica Socijalista i Demokrata zajedno sa svojim kolegama koji su izvjestitelji na ovu temu poslala pismo tadašnjem ministru Horvatu tražeći da se to stavi na dnevni red i ništa se nije dogodilo.